Drage moje gledateljice, specijalno žene preko 50 godina života, ali i one žene koje su mlađe, jako dobro slušajte moju današnju emisiju. Danas ću vam dati informacije koje će vas potpunosti šokirati i zašto jako dobro bi trebali početi voditi računa kako ćete liječiti vaša bolesna leđa. Govorit ću vam o šokantnim statistikama bolesnih leđa, specijalno žena u Europi. Govorit ću vam koji su glavni razlozi, i ja ću vam to reći iz mog 25-godišnjeg iskustva, zašto ste bolesni i nikada nećete izliječiti bolesna leđa. Kako ih vi liječite i naravno u drugom dijelu emisije ću vam dati specijalan prirodni lijek koji je pomogao mnogim mojim pacijenticama, vjerujem da može pomoći i vama. Ajmo krenuti od onih najšokantnijih informacija. Da li vi znate, moje drage gledateljice, da od 2000. godine pa sada do 2025. godine ukupan broj bolesnih osoba od bolesnih leđa, specijalno žena, je porastao skoro 300%. 2000. godine je bila bolesna leđa su bila jedan od ogromnih uzroka i invalidnosti i troškova zemalja u Europi u smislu bolovanja i trošenja novaca, međutim danas je to došlo na apsolutno prvo mjesto. Danas se troše milijarde eura. Primjerice, samo Španjolska godišnje izdvoji gotovo 9 milijardi eura za liječenje bolesnih leđa, a Njemačka više od 10 milijardi eura. Najveći dio tih troškova, čak 3/4, odnosi se na izgubljenu produktivnost, bolovanja i smanjenu radnu sposobnost. Kada pogledamo invalidnost prije 25 godina, bolesna leđa su bila među vodećim uzrocima. Ali danas su ona prvi uzrok invalidnosti u Europi. Udio starijih osoba, posebno iznad 50 godina, značajno je porastao i time dodatno opteretio zdravstveni sustav. Više od trećine osoba starijih od 50 godina života živi sa kroničnom boli u leđima, a kod žena je taj udio sve veći. To znači da svaka treća osoba nakon 50. svakodnevno osjeća posljedice bolesnih leđa. Jeste shvatili, moje drage gledateljice? Broj 1 uzrok invalidnosti u Europi će biti bolesna leđa. A zašto su bolesna leđa, kao i sve druge bolesti, u nekoliko stotina postotaka više nego što su bili danas? Samo se fokusirati na bolesna leđa. Imate bolesna leđa, ja vam gledam u svojoj svakodnevnoj praksi. Meni se najčešće pacijentice javljaju kada su dugi niz godina imali bolesna leđa i sve ste liječili na one situacije koje vam bude malo kasnije rekao. Nažalost, praktično nitko ne vjeruje ni zdravom načinu života ni prirodnim lijekovima, što bi itekako trebali voditi računa o tome, nego svi mi prije svega vjerujemo onim drugim metodama liječenja. I upravo ove druge metode liječenja koje ću vam sada objasniti su glavni uzrok zašto ste vi toliko bolesni od bolesnih leđa, i ako i dalje nastavite samo tako biti i ophoditi se prema svom zdravlju, nikada nećete biti zdravi, bit ćete samo sve loši, i zato vodite računa, ovo je moje dragi gledatelji. Kako se liječe bolesna leđa u Europi, ali i u ostatku razvijenog svijeta? U Europi se bolesna leđa kod starijih osoba najčešće liječe kombinacijom medicinskih i rehabilitacijskih metoda. Prema zdravstvenim statistikama i kliničkoj praksi ističe se 4 vodeća načina liječenja. Prvi način liječenja su lijekovi protiv bolova ili upala. Oni se nazivaju analgetici ili nesteroidni protuupalni lijekovi. Ovo je prva linija terapije kojom se brzo smanjuje bol i upala, no dugotrajna priprema izaziva daleko veće probleme. Jel tako, moji dragi gledatelji? Kako mi liječimo bolesna leđa? Nego kemijskim, sintetskim lijekovima. Jer cijela industrija, a tako i cijeli svijet, je davno shvatio kada mi vama prodamo priču da ćete se vi brzo riješiti problema, vi ćete odmah uzeti ovu situaciju. Iako je 100% laž, mi danas vjerujemo da se sve liječi kemijskim, sintetskim lijekovima. Da je to tako savršena situacija, onda bi valjda broj bolesnih osoba od bolesnih leđa bio rapidnije manji nego što je bio prije 25 godina. A ako ste me malo prije saslušali, broj oboljelih osoba u Europi je porastao skoro 300% u zadnjih 25 godina, a vodeći način liječenja bolesnih leđa će biti upotreba kemijskih sintetskih lijekova. Mislim da je ovo pametnom dosta.
ako shvatite, kemijski sintetski lijekovi ne liječe vaša bolesna leđa. Drugi način liječenja će biti fizikalna terapija i rehabilitacija. Tu ćemo uključivati vježbe za jačanje mišića, trupa, istezanje, elektroterapije, hidroterapije i slične vrste metoda. Ja bih vam ovo trebao najbolje znati jer vam je moja uska specijalnost fizikalna terapija i rehabilitacija. Ja sam završio fizikalnu terapiju i rehabilitaciju prije 25 godina i jako brzo nakon toga sam shvatio da uzimanje kemijskih sintetskih lijekova u kombinaciji sa nekakvom lošom fizikalnom terapijom nikada vas neće izliječiti od bolesna leđa. Ono što vi mislite da je super izvanredno kada ste vi bolesni godinama pa kontinuirano pijete lijekove, malo vam bude bolje, malo gore, malo bolje, malo gore i vi mislite da je to sasvim normalno. To, moji dragi gledajte, nije normalno. Dakle, nije normalno da vi kontinuirano ste u bolovima, tegobama i slično. Vodite računa, ako radimo fizikalnu terapiju, ona mora biti super vrhunska sa vrhunskim stručnjacima, sa najmodernijim oblicima fizikalne terapije i rehabilitacije, neće vam moći pomoći. A sve one fizikalne terapije što vi dobivate po 5 do 10 minuta svaki dan, gdje vas uđe po 10, 15, 20 osoba u jednu prostoriju, zaboravite da vam mogu izliječiti bolesna leđa. Ovo će vam pomoći samo u situaciji kada imate kratkoročnu upalu koja se naziva akutna upala leđa. Što znači ako vas boli 1, 2, 3, mjesec, 2, vi se možete čak i uz ovakve metode pomoći možda riješiti problema. Svi koji imate probleme koji traju dulje od 3 mjeseca, a specijalno žene nakon 50 godina života, imate nešto što se nazivaju kronične bolesti leđa. I one se dakle ne liječe tabletama, kemijskim, raznoraznim vrstama za bolove, niti lošom fizikalnom terapijom i rehabilitacijom. I kada to sve prođete, moji dragi gledatelji, onda ste nakon godina uzimanja lijekova rapidno pogoršali svoje zdravlje. Vi ste još u međuvremenu obolili od 3, 4, 5, 6, 7 drugih bolesti koje imate, fizikalnim terapijom ništa ne pomažu i znate što onda radite, moji dragi gledatelji? Onda idete na operacije, jel tako? I to vam je treći način liječenja bolesnih leđa. Operacije, kao da su operacije čudotvorni način da ćete vi poslije toga ovako riješiti kronične probleme sa leđima. To se apsolutno nikada neće dogoditi, moji dragi gledatelji. I ono što možemo reći, i još jedan od vodećih metoda liječenja bolesnih leđa u Europi će biti kortikosteroidne injekcije i blokade živaca. Jel tako, moji dragi gledatelji, idete na blokade, dođete kod svojih doktora i dobijete 1, 2, 5, 10 blokada u vaša leđa. Da li vi shvaćate, moji dragi gledatelji, da šta znači blokade? Šta znači kemijski segment koji će ući u vašu bolesna leđa? Šta mislite da sad to čudotvornim situacijama nestaju bolesti? Vi morate shvatiti da se bolesti leđa, kao i sve druge bolesti, razlikuju od toga što je simptom, a što je uzrok bolesti. Ja kada vam zabijem injekciju u ordinaciji, vama je bolje, brzo, mi liječavamo simptom. Međutim, kada taj simptom nestane nakon kraćeg vremenskog perioda, ponovo se vraćaju svi bolovi. Vi uzrok ništa niste rješavali. Dakle, upala živca, artrotske promjene, druge vrste problema sa leđima, nego vi rješavate simptome. I vi malo riješite simptom, ako se malo sjedite, malo prije sam rekao, ja vam prodam priču da ja vama brzo, jednostavno sa injekcijom, tabletom riješim problem. I onda se to sve pogoršava i nakon par mjeseci, par godina vi postajete kronični teški bolesnici. Možemo reći da je bol u leđima jedna od najčešćih tegoba kod žena starijih od 50 godina života. Istraživanja pokazuju da više od 70% žena u ovoj životnoj dobi barem povremeno osjeti jaku nelagodu u donjem dijelu leđa. A kod mnogih ona postaje kroničan problem. A to nije samo prolazna neugoda. Bol ograničava kretanje, smanjuje pokretljivost, remeti san i utječe na svakodnevne aktivnosti, od kućanskih poslova do uživanja u hobijima i društvenom životu. Zašto se to događa baš nakon 50. godine života? Odgovor leži u kombinaciji hormonalnih promjena, starenja kostiju, slabljenja mišića i smanjenje elastičnosti kralježnice. Upravo zato je potrebno pronaći prirodan, siguran i učinkovit način da se bol ublaži, a kvaliteta života poveća. I ovo znači da praktično skoro svaka druga osoba i više će biti nakon 50. godine života i specijalno žene imate bolesna leđa. I opet se vraćam nazad. Nećete liječiti bolesna leđa kemijskim sintetskim lijekovima, injekcijama, blokadama, operacijama i lošim fizikalnim terapijama. Da to djeluje, nitko ne bi imao bolesna leđa. A ne da svi imate bolesna leđa, dakle nešto pogrešno radite. A pogrešno je što shvaćate, moji dragi gledatelji, da je loš način života, loša prehrana i kemijski sintetski lijekovi nisu rješenje, nego je zdrav način života i prirodni lijekovi rješenje vaših problema. Zato ću vam danas govoriti o jednom specijalnom prirodnom lijeku koji će vama pomoći. Ajmo dalje, moji dragi gledatelji. Možemo reći
Koje su fiziološke promjene kod žena 50+? Kako tijelo stari, tako se događaju brojne promjene. Mišići leđa i trupa gube snagu i elastičnost, pa više ne pružaju dovoljnu potporu kralježnici. Tetivi i ligamenti postaju kruti i manje pokretni, što povećava rizik od ozljeda. Diskovi između kralježaka gube vodu i elastičnost, pa slabije ugrožavaju pritisak, a gustoća kostiju se smanjuje zbog manjka estrogena u menopauzi, što povećava rizik od osteoporoze i sitnih prijeloma kralježaka. Sve to zajedno dovodi do bolova u donjem dijelu leđa, ali do problema poput išijasa, diskus hernije i reatritisa i puno toga, moji dragi gledatelji. Ako ćete se išta zapamtili, katastrofa, bolesna leđa su ozbiljan problem, vodeći uzrok su invaliditeta kod žena, ali i bome i kod muškaraca, specijalno nakon 50. godine života. Evo moja draga, jedna besplatna preporuka jednog prirodnog lijeka koji je pomogao mnogim mojim pacijentima u zadnjih 25 godina, a danas vam predstavlja nešto što se naziva DLPA. DLPA je prirodna aminokiselina koja potiče od fenilalanina, esencijalne tvari potrebne našemu tijelu za normalan rad živčanog sustava. Djeluje na endorfinski sustav, koji je naš prirodni mehanizam za ublažavanje boli i poboljšavanje raspoloženja. Kada endorfina u tijelu ima dovoljno, bol se osjeća manje intenzivno, a osoba osjeća se smirenije i zadovoljnije. Kako djeluje DLPA na bol u leđima? Povećava razinu endorfina i čime se prirodno blokiraju bolni signali u mozgu. Smanjuje kroničnu bol kod išijasa, artritisa, degenerativnih bolesti kralježnice i hernije diska. Poboljšava raspoloženje, smanjuje osjećaj tjeskobe i depresije, koje često prate kroničnu bol. Sigurnija je alternativa daleko od onih teških kemijskih lijekova. DLPA je prirodni lijek koji morate naći u vrhunskom formi. Reći ću vam po 1000 puta, isto kao što sve ove industrije gledaju da na vama zarade abnormalno novaca i to rade fenomenalno, tako će vam industrije takozvani dodataka prehrani reći da je njihov DLPA najbolji na svijetu. Ja ću vam reći da to nije, reći ću vam okvirno 99% tih DLPA prirodnih lijekova u kapsulama što ćete i kupiti su jako loše kvalitete, ali oni 1% ako pronađete koji su vrhunski DLPA prirodni lijekovi mogu vam značajno pomoći. Prevedeno znači DLPA je jedan od onih prirodnih lijekova koji će vam prirodno smanjiti osjećaj boli, vratiti vam pokretljivost bez jedne nuspojave. On to neće napraviti odmah u dan, dva, ali kad ga redovito uzimate na duži vremenski period mogu vam rapidno poboljšati vaše zdravlje. Preporučena dnevna doza. Način uzimanja najbolje ga je uzimati na prazan želudac ujutro, barem 30 minuta prije doručka, sa čašom vode ili prirodnog soka. Tako se postiže najbolja apsorpcija. Preporučuje se uzimati minimalno 7 dana zaredom, napraviti 7 dana pauzu, pa tako u ciklusima dok ne budete osjećali značajno poboljšanje. Preporučene dnevne doze prema stručnim smjernicama. Početna doza će biti 500 mg dnevno, jedna kapsula ili tableta ujutro. Standardna doza je od 500 do 1000 mg dnevno. To ovisi o jačini boli i individualnom stanju. A kod jače kronične bolje može se uzimati 2 puta dnevno po 500 mg ujutro i rano popodne, ali ne i navečer jer može djelovati stimulirajuće i ometati san. Trajanje primjere, najbolji rezultati se postižu nakon 4 do 6 tjedana redovitog uzimanja. I opet ću vam reći, moji dragi gledatelji, ovo što vam sada govorim ne tiče se za svaku osobu, jer u najvećem broju slučajeva vi ne znate kako se liječe bolesni lijekovi. Bolesna leđa. Ja vam sad ne kažem da vi odete kupiti DLPA i da imate 10-godišnje probleme sa leđima i da će vama DLPA riješiti kompletno vaš problem. Neće. Vama će riješiti kompletno vaš problem, specijalni programi prirodnih liječenja i više ovih prirodnih lijekova koje uzimate u adekvatnim omjerima. A zato vam treba medicinska osoba ili medicinski stručnjak koji se razumije valjda za Boga miloga u to, koji će vam napraviti program prehrane i koji će napraviti program prirodnih lijekova. Ne koji će vam dati injekciju, tabletu i onda ćete vi otići za ordinacije i misle da će biti sve savršeno, nego zdrav život i prirodni lijekovi. I to nije tako lako i jednostavno. Međutim, ovaj DLPA je izvanredan prirodni lijek. Brojne studije su potvrdile da učinkovitost DLPA je izvanredna. Istraživanja provedena na ženama u postmenopauzi pokazali su da redovita primjena DLPA smanjuje bol u donjem dijelu leđa za više od 40% nakon samo mjesec dana. A u kliničkim ispitivanjima
Pacijenti sa artritisom i hernijom diska imali su značajno smanjenu potrebu za analgeticima kad su uzimali DLPA. Prevedeno znači, neće 100% osoba sve to savršeno riješiti, ali možda oni 40% osoba već nakon mjesec dana će biti u izvanrednom stanju. Jeste shvatili, moji dragi gledatelji? Zdrav način života, prirodni lijekovi će vam pomoći, a ako me slušate, što najčešće nećete slušati. Evo mi još jedna informacija iz moje prakse. Znate kako izgleda moj svakodnevni životni dan? Evo, danas je ponedjeljak. Ovaj video zapis ćete gledati u utorak i ja ću danas tijekom dana primiti, 100-200 poziva iz cijeloga svijeta. I svi će krenuti ovako. Na primjer, reći ćemo da je ovo žena koja se naziva Ana, koja me zove, iz Sjedinjenih Američkih Država. I ona kaže, ima teških bolesnih, problema sa leđima, kako da ja vama sada riješim problem. I to je moj svakodnevni život. Ovo je 99% mojih razgovora na telefonu. Kako da ja liječim bolesna leđa? Onda ja pitam moje pacijentice, a koliko dugo bolujete leđima? Pa to me manje više boli, ali eto par godina, možda 5, 7, 8 godina. Onda ja pitam, gospođo moja draga, da li vi ikada ste uzimali kemijske sintetske lijekove? Pa da, uzimamo kemijske sintetske lijekove redovito, ali to mi sad više ništa ne pomaže. Onda je moje sljedeće pitanje, gospođo, da li vi slučajno bolujete od nekih drugih bolesti i oboljenja, osim bolesnih leđa? Onda najčešće kažu, pa to nije nikakav problem, ja imam visoki krvni tlak, imam dijabetes, imam problema s probavom, ali to nije nikakav problem. To je sve nešto normalno, ja to držim pod kontrolu sa kemijskim lijekovima. Onda moje sljedeće pitanje, a gospođo, koliko vi kemijskih sintetskih lijekova pijete dnevno? Pa ne puno, ja pijem 7, 8, možda 10 kemijskih sintetskih lijekova dnevno. I onda kažemo, imamo bolesna leđa. I meni je najžalije kada se onda javite u mojoj praksi. Kada imate 5 kroničnih bolesti, pijete 50 lijekova i onda želite da ja u mojoj ordinaciji vama riješim problem u roku jednoga dana ili jednoga sata. I što je još bitnije, dragi moji gledatelji, nekad vi svi tražite od mene da ja vam preko telefona izliječim vas u roku od 5 minuta. Ljudima to nije jasno. Kako se teške kronične bolesti ne mogu liječiti preko telefona. I to je moj životni dan. Ja ću ovakvih poziva za razne bolesti danas imati 100, 200 iz cijeloga svijeta. O poruku vam neću ni pisati, poruke je na WhatsApp, na Viber, na e-mail. Samo me zatrpavaju takve vrste informacija. I onda kad ja takvim osobama kažem, u redu, idemo napraviti program prirodnog liječenja, idemo napraviti prave prirodne lijekove koji će vam pomoći, 99% kaže oni to ne žele. Jer mi ne vjerujemo niti zdravom životu, niti prirodnim lijekovima, ali zato vjerujemo lošem načinu života, kemijskim lijekovima i lošim terapijama. I onda nije čudno da smo tu gdje jesmo, moji dragi gledatelji, ne trebamo se apsolutno čuditi. Za kraj emisije htio nešto reći, samo sekundica, evo ga. Za kraj emisije danas ću vam čitati jedan dio iz Biblije. Ajde, molim vas, poslušajte ovo prije samoga kraja. Možemo reći da cijela ova emisija je bila posvećena jednoj od najčešćih i najupornijih tegoba dažnice, bolovima u leđima. Govorili smo o uzrocima, o promjenama koje dolaze sa godinama, o prirodnim lijekovima poput DLPA i o statistikama u Europi i načinima liječenja. Ali na kraju je važno da se sjetimo da naše tijelo nije samo stroj koji treba popraviti kada se pokvari. Ono je dar, hram u kojemu prebivamo i njegovo zdravlje uvelike ovisi o tome koliko brinemo o svom unutarnjem miru. Upravo zato želim završiti današnju emisiju sa riječima iz Evanđelja. Čitat ću vam jedan dio Evanđelja po Mateju. To će biti Evanđelje po Mateju 6:23. Govorit ćemo o tome gdje se piše, nitko ne može služiti dvojici gospodara. Jer će jednoga mrziti, a drugoga ljubiti, ili će uz jednoga pristajati, a drugoga prezirati. Ne možete služiti Bogu i bogatstvu. Zato vam velim, ne brinite se tjeskobno za svoj život. Što ćete jesti, što ćete piti, niti za svoje tijelo, u što ćete obući. Pa zar život nije vrijedniji od hrane, a tijelo od odijela? Ove riječi su snažan podsjetnik da ne dopustimo da nas brige i tjeskobe udalje od bitnoga. Život vrijedi više od svakodnevnih sitnica, a zdravlje i unutarnji mir vrijede više od bilo kakvog bogatstva. Kada pronađemo ravnotežu između briga za tijelo i brige za duh, tada bolovi, koliko god bili uporni, gube svoju snagu. Zato čuvajte svoja leđa, njegujte svoje tijelo, hranite ga prirodnim lijekovima i zdravim navikama, ali istodobno njegujte svoju vjeru, jer vama će pravilna vjera pomoći da sve te situacije riješite ili na kraju krajeva neće, moji dragi gledatelji. Mislim da smo svjedoci toga svega, kao što dragi Bog, i zapravo je bilo Evanđelje po Mateju, Isus je na svom jednom krasnom govoru rekao, ne možete služiti i Bogu i bogatstvu. A čemu mi danas služimo, moji dragi gledatelji? Koji su nama postali moderne crkve? Jer su to postali shopping centri.
jer su postali to dućani brze hrane. Jer mi slijepo trebamo i razmišljamo da nas određuje samo koliko imamo, koliko smo se obukli, koliko putujemo, koliko, ne znam, auta imamo, kakav auto imamo. Jel' tako, moji dragi gledatelji? I sve nas truje iznutra. I mi živimo u današnjim vremenima da mi tako vjerujemo. Mi stvarno uistinu vjerujemo da je odlika čovjeka kako izgleda izvana, kakvu kuću ima, kakav stan ima, gdje je putovao, što je obukao, kakav auto vozi. A iznutra potpuni truleš. I jako malo osoba zapravo ovaj dio shvaća. Moji dragi gledatelji, ako ste išta za današnju emisiju ovu dugačku shvatili ste po mom znanju da će vam pomoći zdrav način života i prirodnih lijekova i duhovna obnova da se izriješite bolesnih lijeđa, što na kraju niko skoro neće začeti. A uistinu vam ovo preporučujem, moji dragi gledatelji. Nazovite Mario Lab Centar na brojeve telefona +385 98 9179 20. Ovo je broj moje ordinacije u Zagrebu, u Hrvatskoj. I svi vi koji želite uistinu izliječiti vaša bolesna leđa sa zdravim načinom života, sa prirodnim lijekovima i sa vrhunskim fizikalnim terapijama, vi možete naručiti se da dođete u moju praksu. Ja vam to toplo preporučujem. Ukoliko vam je stalo do zdravlja, samo jedan put se dođe u moju praksu i više nikada u životu. Jer će vam dati sve informacije kako će se vaše problemi rješavati prirodno i sigurno sa specijalnim mojim programima koji rješavamo tisuće osoba problema svake godine, mogu pomoći vama. Svi vi koji niste u stanju doći u moju ordinaciju, to je sasvim u redu, nazovite moju ordinaciju, dogovorite moje privatne telefonske konzultacije. I na ovaj način vam radim sa cijelim svijetom danas, jer vam svima mogu pomoći da i ne dođete u moju praksu, jer ću vam napraviti poseban program prirodnog liječenja, dobit ćete direktne upute, dobit ćete sve prirodne lijekove. I onda ćete znati kako ćete rješavati probleme sa leđima. Još jednom napominjem, u moju praksu ili telefonske konzultacije odradimo jednom u životu i više nikada. I to je tako sa 99% mojih pacijenata. Slušajte me, idemo se riješiti vaših problema. Dragi gledatelji, Bog vas blagoslovio. Bog blagoslovio vašu obitelj. Vidimo se drugi puta. Lijepi pozdrav.